Iz Udruge sudaca pridružila mi se u studiju gospođa Ivana Bilušić. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan i hvala lijepo na pozivu. Evo, čini se nekako da je u javnosti ostala zbunjenost nakon jučerašnjeg vašeg razgovora s Ministarstvom pravosuđa. Jeste li vi zapravo tu odustali i ovako kako kažu evo saborski zastupnici 1-0, 2-0 za vladu u tim vašim međusobnim odnosima? Meni je žao da nas tako svrstavaju, promatraju kao da smo političari, kao da smo u političkoj borbi, ne bavimo se politikanstvom, mi smo sudbena vlast, ravnopravna vlast zajedno sa izvršnom i zakonodavnom vlašću. Mi nismo sindikat, ovo nije bio sindikalna akcija, ovo nije bio štrajk, ovo jesu bile mjere upozorenja. Naš način da ukažemo javnosti i političkoj javnosti i svim našim građanima da se moraju stvari promijeniti, da je ekonomska neovisnost bitan segment naše cjelokupne neovisnosti, ali da se moraju i druge stvari u pravosuđu napokon pokrenuti da zaustavimo ove negativne trendove. Tako da ne bih rekla da je ovo naš debakl, ne bih rekla da smo izgubili, ne znam, utakmicu sa koliko su već nagađali, nego bih rekla da napokon imamo jedan jaki glas koji odzvanja javnošću od strane sudbene vlasti. Mi smo jedinstveni, suci su pokazali jedinstvenost i mislim da ovakav način kad progovaramo javno s onim što mi iznutra vidimo da nas priječi da budemo učinkovitiji, brži, kvalitetniji, mislim da na taj način možemo potaknuti promjene. Ok, zašto ste onda prekinuli mjere upozorenja ako niste dobili ono što su bili vaši zahtjevi? Mi nismo prekinuli. Mjere su završile. Dakle, mjere kad je donesena odluka da idemo sa mjerama upozorenja, odluka je bila da će trajati 2 tjedna. 2 tjedna završava danas, dakle danas završavaju mjere. To je bio od početka naša zamisao, dakle da na taj način upozorimo. Ovo nije sindikalna akcija pa ćemo sada štrajkati dok ne isposlujemo ono što smo zamislili. Uopće to nije riječ. Nije bila uopće opcija da ih produljite na još 2 tjedna. Uopće to nije bila riječ. Dakle, opet kažem, mi smo suci, mi smo sudbena vlast, mi odgovorno pristupamo ovome. Nerado smo se opredijelili uopće da krenemo u mjere upozorenja. U tom trenutku smo procijenili da ne postoji drugi alat jer smo evo i pisali Europskoj komisiji, pokušali sve druge načine i odlučili smo se i za taj korak, ali sa jednim kratkim vremenskim trajanjem koji smo smatrali da u datim okolnostima će najviše prodrijeti i do naše političke javnosti i do svekolike javnosti da upozorimo da se mora ozbiljno pristupiti ovoj tematici. Dobro, ali ako poslušamo premijera i njegovu reakciju na vaše zahtjeve, on je rekao otprilike nema šanse, sigurno ne u ovom mandatu, mi sada nećemo tako razgovarati. Nešto što je bilo obećano kada ste imali one razgovore prije ljeta. Da, obećano je, dogovoreno je, pa je onda nakon toga ponovljeno indeksacija je prihvatljiva i evo sada mi krećemo sa ozbiljnim razgovorima koji su sve usmjereni razgovori na cjeloviti zakon, donošenje cjelovitog zakona koji će obuhvatiti sva ta pitanja koja su već dogovorena. Indeksacija, platni razredi, koeficijenti i određena materijalna prava za suce. Ali kada? S kojim rokovima? Mi se nadamo da će to sada ovi razgovori intenzivno dovesti do toga da zakon bude što prije donesen, ali kažem opet, nema nikakvih rokova jer nema nikakvog dogovora. Mjere nisu završile zbog nikakve ponude, nikakvog dogovora, nego zato što mi smatramo da u ovom trenutku ove mjere su polučile svoju svrhu. A to je da vas ministar napokon primi na razgovor jučer. Koja je bila svrha? Razgovori su osim toga što smo htjeli da javnost je upoznata sa time što se to točno događa, htjeli smo i ozbiljan pristup od strane ministarstva i krenulo se u tom smjeru. Već za sljedeći tjedan je nastavak razgovora, dakle već je dogovoreno da sljedeći tjedan se kreće. U tim razgovorima će se proći sva pitanja koja su otvorena, dakle i za indeksaciju, i za platne razrede, i za koeficijente. Raspravit će se i dinamika rješavanja svake etape, svakog tog otvorenog pitanja, što će sve obuhvaćati sadržaj tog novog zakona, a sve kako bismo dobili jedan kvalitetan zakon koji će trajati sljedećih, mi se nadamo, nekoliko, zapravo što više godina, tako da na taj način budemo ekonomski neovisni o bilo kojoj vladi kogod bude na vlasti. A što nije taj paket već dogovoren prije ljeta? Da, dogovoren je prije ljeta. I sada ćete ponovno o njemu razgovarati sve ono što ste već dogovorili? Ne, radna skupina, dakle dogovoreno je, obećano, ali radna skupina se održala svega 2 puta. A kakve su vam garancije da se sad neće opet održati 2 puta? Nema garancije. Nema garancije. Ali, kažem, ponovno pristali ste dakle da ne produljujete mjere, da ne idete s jačim pritiskom u ovom trenutku. Čini li vam se da javnost je na vašoj strani
dovoljno da biste možda mogli ići dalje s tim akcijama? Mi nikada nismo pristupali ovom cijelom problemu sa uređenjem našeg plaća na način da smo promišljali je li to pritisak, je li ultimatum ili slično. Dakle, mi se ne bavimo sa takvim pristupom prema izvršnoj vlasti. Mi kao treća grana vlasti pristupamo sa poštovanjem, sa međusobnim uvažavanjem i pozivamo na dijalog da nađemo to rješenje. Dakle, nije uopće bila riječ o tome. Nije riječ o tome da mjere nisu nastavljene zato što smo procijenili da ne treba pritisak. Ne. Mjere su završene zato što smo i smatrali da je dovoljno jedan kraće razdoblje kao što su ova 2 tjedna, da mi na taj način pokažemo i svih uputimo u detalje toga što se točno događa, zašto je toliko važno donijeti novi cjeloviti zakon o plaćama pravosudnih dužnosnika. Dobro, i sada u idućoj toj dinamici kada opet možete procijeniti ili mislite da bi mogli procijeniti da bude ponovno nekakva, nećete da kažete kao sindikalna akcija, ali ponovno neke mjere upozorenja ili neke akcije. Koliko ćete im dati vremena da ne rade ništa, da tako kažem, da biste ponovno donijeli neku odluku akcije? To je sve u sferi nagađanja. Dakle, sada da pričamo o tome što ćemo ako ono to je u sferi nagađanja. Imate idući tjedan, imate sastanak, iduća 2 mjeseca se ništa ne događa, izbori su u 4. ili 5. mjesecu. Kad ćete doći na dnevni red? To je sve u sferi nagađanja. Dakle, mi ćemo vidjeti, pratit ćemo, mi sudjelujemo sad u tim najavljenim razgovorima, pratit ćemo kako se razvija situacija. Ovisno o tome ćemo razmatrati jel trebamo nešto poduzimati ili ne. Sve je moguće. Sve je moguće. Tako da vidjet ćemo. Reakcije, čuli ste i sami, su u smislu da vam je vlada pokazala nadmoć, a trebali biste biti barem otprilike jednaki u tim razgovorima i da vas je posramila. Vlada ne treba biti otprilike s nama ravnopravna, mi trebamo biti ravnopravni, mi jesmo 3 ravnopravne grane vlasti, ja ne vidim u čemu je ko nas posramio, mi smo pokazali svoju snagu i svoje jedinstvo, mi smo progovorili o svim problemima, mi želimo taj cjeloviti zakon i mi ćemo ga dobiti. Je li po vama u redu da premijer Plenković ne razgovara sa predsjednikom Vrhovnog suda? U tom smislu ravnopravnost. Dobronić, predsjednik Vrhovnog suda, piše priopćenja, evo rekla je kolegica malo prije, skoro pa da komunicira sam sa sobom. Premijer Plenković na to se ne obazire. Što se tiče međusobne komunikacije, dakle i čelnika sudbene vlasti i čelnika izvršne vlasti, evo i u vašem studiju je nedavno gostovao bivši predsjednik Vrhovnog suda i sadašnji sudac Vrhovnog suda Đuro Sessa, koji je govorio o svom iskustvu, koji je govorio kako nije bilo intenzivnih sastanaka niti u vrijeme kad je on bio predsjednik, da je zapravo vrlo bitno je da li inače suradnja između izvršne i sudbene vlasti, da li ona postoji, je li ona u ozračju međusobnog poštovanja, je li se tu radi na dobrobit cijele zajednice, cijeloga društva, tako da postoji puno drugih važnijih detalja i signala nego o tome koliko će se često čelnici međusobno nalaziti. Dobro, ali i tu ovisimo o nekakvom onda odnosu između te dvojice ljudi. Naravno da ovisimo, ali mi to promatramo kao cjelovitost, a ne samo... I vi biste rekli da u toj cjelovitosti postoji međusobna doza uvažavanja i prihvaćanja. Ovaj sad razgovor koji je jučer bio u ministarstvu i dogovor za sljedeći tjedan nastavak razgovora pokazuje da sve ide u tome smjeru, da ozbiljno razgovaramo, da pristupimo ozbiljno rješavanju tog problema, na spremnost i njihovu i našu da se donese cjeloviti, kvalitetan zakon koji će riješiti to pitanje, dakle cjelovito pitanje plaća sudaca, odnosno svih pravosudnih dužnosnika. Bez obzira što su vas svojedobno lagali. Sad im vjerujete da će tako biti? Ne, mi ne vjerujemo nikome. Da, dobro. Vidjet ćemo kako će to dalje ići. Govorite istovremeno o atmosferi povjerenja i međusobnog uvažavanja, ali sa naše strane, da. Ja ne mogu govoriti niti za izvršnu vlast, niti za zakonodavnu. Ja sam glasnogovornik Udruge hrvatskih sudaca, govorim u ime udruge. Mi se obraćamo izvršnoj vlasti sa poštovanjem. Naša retorika je sa poštovanjem. Mi smo spremni za dijalog, spremni smo za dogovor, spremni smo za konstruktivne razgovore. Dobro, što se tiče ova 2 tjedna, imate li podatke koliko ročišta je odgođeno, kolika je šteta nastala, da tako kažem, i kako će biti nadoknađena? Mi se nismo bavili s time da pobrojavamo ročišta, zato što nama je bilo važnije vidjeti kolika je podrška sudaca i koliko sudaca
doista provode mjere upozorenja. Te podatke smo odmah prva 2 dana dobili kroz naše ogranke. Udruga hrvatskih sudaca u svakom gradu u Republici Hrvatskoj, nekim područjima samo u većim gradovima, ali ima svoje ogranke. Preko tih ogranaka smo prikupili podatke i došli smo do podataka da se startalo prvi dan sa 80% sudaca, a nakon toga je ta potpora rasla. Ona je sada negdje na 85 i bila je ovaj tjedan je bila stabilna ta potpora. Podatak koji je Ministarstvo pravosuđa i uprave izišlo u javnost da je u ovih 9 dana 9.000 otprilike ročišta odgođeno, zapravo je govori u prilog tome da smo mi odgovorno pristupili tom cijelom načinu provođenja mjera da se odgađaju ročišta. Dakle, nisu odgođena sva, niti je ikad bilo riječi o tome da se odgode sva ročišta. Od početka su suci upućeni da maksimalno oprezno i odgovorno pristupaju tome koja ročišta se smiju i koja se mogu odgoditi. Prema tome i ta brojka ide u prilog. Međutim, osim te brojke koja je vidljiva iz našeg informacijskog sustava iz e-spisa, postoji niz drugih ročišta koje nisu vidljivi zato što nema potrebe stranke obavještavati niti da će biti ročišta, niti da je odgođeno. Primjerice sjednice drugostupanjskih vijeća koje su nejavne. Stranke se na to ne zovu, prema tome ni ne znaju da će biti, ni ne znaju da sad nije bilo. Ni ne znaju da je bilo. Ali dobro, ovo u kontekstu te brojke. Dakle, ta brojka za nas ništa ne znači, ali evo pokazuje da zapravo smo odgovorno pristupili tome. Jutro sam imala priliku gostovati u emisiji gdje je bio iz Hrvatske odvjetničke komore gospodin Travaš, koji je potvrdio da i odvjetnici su zadovoljni sa brzinom i dostupnošću informacija da je pojedino ročište odgođeno, a sada naravno i da će biti sljedeće ročište zakazano u što kraćem roku. Dakle, i tu se vidi kako su suci doista odgovorno pristupili tome. Dakle, odmah se poslala obavijest da stranke znaju, prvenstveno njihovi odvjetnici, da ne moraju doći na određeno ročište u ova sad protekla 2 tjedna. Odmah se zakazuju nova ročišta, tako da evo nastojimo, od početka smo i dalje sada da ta šteta bude najminimalnija moguća. Dobro, koliko unutar udruge sudaca i vaših članova zapravo sudaca podupire ovu odluku da se ne produljuju, činjenicu da se neće produljivati mjere upozorenja, da se vraća sve na staro i dinamiku dogovora i dalje pregovora s Ministarstvom pravosuđa? Imali suglasja među vama? Dio sudaca je rekao da bi tu ipak trebalo možda malo konkretnije reagirati i da su izrazito nezadovoljni ovime kako to završava. Jučer je održan upravni odbor Udruge hrvatskih sudaca na kojem je razmatrano i donesen zaključak i to jednoglasno. Dakle, jednoglasno se odlučilo da završavaju mjere. Naravno da u cjelokupnom sudačkom korpusu, a i onima koji su članovi Udruge hrvatskih sudaca, da uvijek postoji neko ko ima drukčije mišljenje. To je bit jednog demokratičnog pristupa i tome kako ćemo se postaviti u ovom situaciji prema izvršnoj vlasti. Mi poštujemo mišljenje svakog suca, svakog člana naše Udruge hrvatskih sudaca. I još da nam pokušate to razjasniti, znači nekakav dogovor je postignut, on je potvrđen kao što ste nam rekli, međutim onda se pojavio taj argument štrajka i prosvjeda vaših kolega, sudskih službenika, zapisničara, koji se izvadio kao argument da se vama sada ne može izaći u susret sa barem ovim dijelom indeksacije plaća. Kakve veze to ima? Ne znamo ni kakve veze to ima. Vidjeli smo da su izjave iz izvršne vlasti bile u smjeru da su se promijenili uvjeti, da su oni bili iznenađeni što je došlo do štrajka službenika i slično. Međutim, evo, ja bih samo podsjetila, 2021. godine je izvršna vlast javno komunicirala o svojoj reformi sustava plaća, dakle što se tiče i državnih službenika i javnih službenika. Tada su rekli da će se to dogoditi u 2024. godini. Tada su rekli da žele uspostaviti sustav jednaka plaća za jednaki rad, dakle 2021. godine. 1. svibnja 2023. prije naših prošlogodišnjih mjera, tada su isto bile izjave iz izvršne vlasti da nas 2024. godine čekaju tektonske promjene u smislu sustava plaće svih oni koji primaju plaće iz državnog proračuna. Tako da ne znamo što je to iznenadilo izvršnu vlast, ali ako ih je iznenadilo, razumijemo da su iznenađeni. Mi nismo iznenađeni. Nama je to bilo očekivano da će doći do toga.
Osim toga, Udruga hrvatskih sudaca upozorava već duže vremena, a intenzivno od 2022. godine, da situacija sa državnim službenicima i namještenicima u pravosudnim tijelima je doslovce bila u smislu njihovih materijalnih prava i plaća na granici siromaštva. Dakle, oni su prije njihovog štrajka imali plaću u prosjeku 500 do 600 eura. Čak su pojedini službenici imali plaću ispod minimalno zagarantirane plaće, pa im se onda isplaćivala minimalno zagarantirana. Dakle, jedan neodrživi sustav za ljude koji su potpora i koji veliki dio posla sudačkoga, dakle cjelokupnog administriranja spisa da bi sudačka odluka izišla iz suda, da bi stranke dobile svoju odluku, bez njih mi ne možemo. Tako da bilo je potrebno riješiti tu situaciju i naravno da je onda bilo neminovno kad se nije rješavala da će doći do štrajka. Opet nešto što nas nije iznenadilo ili bilo predvidljivo, ali evo, očito njih je. Ako uzmemo u obzir da je to najduži štrajk u hrvatskoj povijesti, da je trajao više od 7 tjedana i da se vlada prema njemu ponašala onako kako se ponašala, unatoč svim ovim argumentima koje ste vi sad iznijeli, i da je većina sudaca podržala svoje kolege i to javno govorila, mislite li da je ova odluka da se ne ide s indeksacijama na neki način odgovor na tu vašu podršku za zapisničare? Ja ne mogu nagađati što pretpostavlja i nagađa, ne mogu ja uopće špekulirati što su mislili, što su rekli, što su pretpostavljali, ne znam, ne mogu. Kažem, s obzirom da su se s vama dogovorili, a onda rekli da su štrajkali sudski zapisničari. Pa ne znam, možda je njima bilo prekompleksno se istovremeno baviti sa pitanjem plaća u javnim i državnim službama i rješavati naš zakon. Možda je to preobiman rad za izvršnu vlast. Mi suci smo naučili istovremeno veliku količinu spisa rješavati, istovremeno biti upoznati sa raznim zakonima i primjenjivati ih u raznim predmetima. Prema tome, evo, mi nudimo svoju pomoć da se što prije napiše cjeloviti zakon i da on što prije bude izglasan u Hrvatskom saboru. Gospođo Bilušić, hvala vam na ovom gostovanju. Naravno, pratit ćemo i dalje kako će ići ta dinamika i hoćete li napokon dobiti svoj zakon. Hvala lijepa.